pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. Mi se na našem migu danas bavimo sa procedurom koja je jedna od najkompliciranijih općenito koja se izvodi na avionima, a to je slijetanje. Metoda slijetanja koju ćemo koristiti je takozvana velika kutija. To je metoda koja je opisana u priručniku, dosta često se koristi. Sastoji se iz toga da prilikom prvog prilaza pisti ne slijećemo odmah izravno, već kružimo oko nje, zapravo opisujemo putanju svojevrsnog pravokutnika i tek kad taj pravokutnik bude gotov, kad ga u potpunosti opišemo, onda sletimo na pistu. Pri tome nam može pomoći naša navigacija. Za početak bitno je podesiti navigaciju na RSBN, odnosno PRMG sustav. Također podesiti radio stanicu na frekvenciju kontornog tornja, to je opisano kako se radi u prethodnim videima, pa sad nećemo ponavljati. Nakon toga prilazimo pisti iz onog smjera iz kojeg ćemo sletiti. Letimo na visini od oko 600 metara i brzinom od oko 600 km na sat. Zatim pratimo ovaj pokazivač udaljenosti od RSBN stanice i kad on pokaže 7 km, zaokrećemo u lijevo, mijenjamo smjer za 90 stupnjeva, zaokrećemo pod nagibom od 45 stupnjeva i nastojimo zadržati istu brzinu i visinu. Tada letimo okomito na pistu, to jest od smjera piste, i zatim pratimo oznake na ovom HSI-u. Imamo oznake 2, 3 i 4. Kutija se može izvesti i na lijevu i na desnu stranu, zato su oznake duplicirane. Imamo 2, 3, 4 s jedne i s druge strane, mi ćemo ih konkretno izvesti na lijevu stranu. I zatim pratimo ovu iglu, kada rep ove igle, znači ovaj kružić, bude poklopljen sa oznakom 2, mi tada ponovo zaokrećemo u lijevu stranu, pod nagibom 45 stupnjeva, sve dok opet ne promijenimo smjer za 90 stupnjeva i letimo paralelno sa pistom, tako da nam je pista s lijeve strane. To ćemo vidjeti po ovoj igli. Ako smo je točno podesili na radijal piste, znači ona bi trebala biti ovako. Nakon toga smanjujemo brzinu na oko 500 km na sat, smanjujemo visinu na 500 metara. Kada prolazimo pistu, spuštamo stanji trap. Moramo malo pojačati potisak da bismo kompenzirali dodatni otpor i zatim čekamo dok ova igla opet ne dođe na oznaku 3. Kada se to dogodi, radimo još jedan zaokret u lijevo. Znači sve isto, mijenjamo smjer za 90 stupnjeva. Nagib 45% i neposredno nakon toga igla će doseći oznaku broj 4. Kada igla dosegne oznaku broj 4, odnosno njezin rep, zaokrećemo u lijevo i konačno se usmjeravamo prema pisti, ali nešto blaže nego u prethodnim slučajevima. Nagib može biti oko 30 stupnjeva i mi istovremeno pratimo ove dvije igle. U trenutku našeg izravnavanja prema pisti, te dvije igle bi se trebale preklopiti, a također ova igla odstupanja bi trebala biti negdje oko sredine. Ako smo sve idealno izveli, bit će zadovoljeni ovi uvjeti, ako ne, onda se još uvijek možemo malo korigirati vizualno. Zatim prilazimo pisti, smanjujemo brzinu na oko 380 km na sat. Kad dođemo do prvog markera, kad čujemo signal, spuštamo flapsove u prvi položaj. Kad dođemo od drugog markera, možemo ispustiti u puni položaj za slijetanje. To radimo tipkom F, brzina nam pada na oko 360 km na sat. Neposredno prije spuštanja na samu pistu smanjimo potisak na oko 60% i malo dignemo nos da ublažimo udar, odnosno vertikalnu brzinu. Nakon što su sva tri kotači na tlu, izvlačimo kočioni padobran. Ne moramo čak ni kočiti padobran, ako je pista dovoljno dugačka, možemo i samo
kočnicom na kutačima. Sada se približavamo aerodromu Majkop. Pista se već vidi u daljini. Možemo još izvršiti neke male korekcije. I nastavimo usporiti tako da nam brzina padne na oko 6 km na sat. Sada smo prebacili u PRMG mod. Hvatamo signal i kontaktiramo kontrolni toren. Njega. Sada možemo i podesiti barometarski visini mjer sukladno informacijama koje smo dobili. To je ovako negdje. Malo ćemo još smanjiti visinu da dođemo na 600 metara. Brzina nam je dobra. Prilječujemo marker, izgubili smo PRMG signal. No, međutim, ono što sada pratimo je ova udaljenost. Kad dođe do 7, zaokrećujemo u lijevo. Mijenjamo smjer za 90 stupnjeva. Ga 7 km, nagib 45 stupnjeva, malo pojačamo potisak da ne izgubimo brzinu i nastojimo zadržati visinu do oko 600 metara. Izravnavamo se, vidimo tu po ovoj igli. Sada letimo okomito u odnosu na pistu i sada čekamo da ova igla dođe na položaj broj 2 da bismo opet zaokrenuli u lijevo. Evo ga sada. Malo smo dobili na visini i na brzini, ali dobro, to nije strašno. Okay, sada se izravnavamo, smanjujemo potisak da bismo malo izgubili na brzini. RSBN stanica će nam uskoro biti točno s boka. Također malo ćemo i smanjiti visinu na oko 500 metara. S lijeve strane.
izbacujemo stanje trap i pojačavamo potisak da ne bismo izgubili na brzini. Da vidimo tri zelene lampice. Stanje trap možemo izbaciti ili sa ovom ručicom ili sa lijevim shiftom i G. Znači, potrebno je dosta značajno povećati potisak nakon što izbacimo stanje trap jer on vrlo snažno povećava otpor zraka. Vidim se sada malo pojačano trese, ali to je normalno. Ono što sada čekamo je položaj broj 3. Znači, kad igla dođe u položaj broj 3, opet radimo zaokret isto kao i oni prethodni i neposredno nakon toga, kad dođe na položaj broj 4, novi zaokret, ali ne tako oštar. Taj konačni zaokret prema pisti izvodimo sa nekakvih 30 stupnjeva nagiba i istovremeno pazimo da obje igle u trenutku ravnanja prema pisti budu preklopljene. Evo ga. Zaokret broj 3. Još smo malo pojačali potisak. I sada samo čekamo da rep igle s kružićem bude na četvorki. To je sada. Zaokrećemo, ali blaže nego u prethodnim slučajevima. I kad se izravnamo, idealno ove igle će biti preklopljene, a ove igle odstupanje će biti u sredini. Nismo se baš savršeno pravili na pistu, ali dobro. Tražimo dopuštenje za slijetanje i uz nekakve male korekcije bit ćemo na pravi putanje. Smanjujemo brzinu na oko 380 km na sat. Cijelo vrijeme po potrebi korigiramo trim. Ako je neophodno, nastavimo da pista bude otprilike na dnu ovog stakla. Pazimo da brzina ne padne na prenisku. Malo dižemo nos. Inga, flaps u prvi položaj. Malo pada na oko 360, možemo izvući flapsove do kraja tipkom F, drugi marker. Sada puštamo potisak na 60% i neposredno prije doticanja tla dižemo nos prema gore. Uključujemo potisak, izvlačimo padobran.
Pa dobro, možemo odbaciti s ovim gumbom. I zatim jednostavno odrulamo do silaska sa piste i odvezemo se prema stajanci. Isključujemo prednju kočnicu i zatim silazimo sa piste. Ups. Skoro smo izletjeli u travu. I sada možemo još malo vježbati rulanje. Uglavnom, ovo je bilo slijetanje metodom velike kutije. Naravno, kao i svako slijetanje, zahtijevat će više pokušaja i dosta vježbe. Kao i uvijek, ako vam se video svidio i ako smatrate da vam je bio koristan, nemojte zaboraviti kliknuti na gumb like. Ako se niste pretplatili na kanal, pretplatite se i nastavite nas pratiti.